Lijep pozdrav, moje ime je Natalija Dumenčić, ja sam medicinski kozmetičar, a danas ću govoriti o fungalnim aknama. Fungalne akne uzrokuje gljivica koja je normalan stanovnik na našoj koži i dio je normalne kožne flore. Zove se pitirosporum ili melacizija. Ona se naime može spustiti niz poru u foliku dlake gdje se nalaze masne žlijezde i tamo na neki način ugnjezditi zato što one vole masnoću i one se razmnožavaju u dijelu gdje što je masniji dio, tamo se bolje razmnožavaju. Pa na taj način mogu izazvati folikulitis, odnosno točnije pitirosporum folikulitis. Na licu se takva promjena zove fungalna akna. Fungalne akne izgledaju malo drugačije od klasičnih akni, a karakterizirane su kao mali crveni čvorići vrlo uniformiranog oblika. Fungalne akne mogu nastati i u kombinaciji sa klasičnim aknama, zato što kod koža koje imaju klasične akne, te kože često puta više luče masnoće, pa melacizija zapravo na neki način bolje egzistira u takvom okruženju, odnosno može izazvati patogenu promjenu. Fungalne akne mogu zahvatiti sva područja na tijelu u kojima se nalaze masne žlijezde, kao što je na primjer čelo, područje oko nosa, područje skalpa, kose i područje leđa. E sada, tko sve zapravo može oboljeti od patogenih promjena koje izaziva melacizija, odnosno pitirosporum? To se može desiti i kod malih beba, međutim, kod beba se zapravo ne ordinira ništa zato što se ta koža razvija i to te male pustolice koje se pojavljuju zapravo prođu bez ikakvih traga ili nekakvih ožiljaka. Ponekad, vrlo rijetko se preporučuju nekakve antifungalne kremice da to malo brže prođe, ali zapravo to prođe samo po sebi. Zatim, kod ljudi koji su na imunosupresivnim lijekovima, na primjer oralni prednison, to je steroid koji oslabljuje imunitet, međutim neki ljudi zbog nekih bolesti ga moraju uzimati, ali se istovremeno zbog tog steroida može narušiti kožna flora i tada može zapravo izazvati melacizija može izazvati patogene promjene. Zatim kod ljudi koji moraju biti na lijekovima koji suprimiraju imuni sustav da ne bi došlo do odricanja transplantiranog organa. To je kod ljudi koji su na nekakvim određenim terapijama. E sad, kod zdravih ljudi koji imaju klasične akne i često bivaju tretirani antibioticima, također može doći do aktivacije melacizije ili pitirosporuma zbog toga što zbog karakteristike antibiotika. Antibiotik je vrlo siguran i vrlo učinkovit način liječenja klasičnih akni, međutim, antibiotik također može dovesti do narušavanja kožne flore i dati prostor melacizije ili pitirosporumu da se razvija i razvije patogene promjene. Ukratko, melacizija izaziva se brojični dermatitis, prhut također izaziva jednu kožnu bolest koja se zove tinea versicolori i naravno fungalne akne. Dakle, nevezano za liječenje akne antibiotskim putem, kože koje imaju klasične akne mogu također razviti bez ikakvih intervencija antibiotika i fungalne akne zbog toga što takve kože naprosto često puta luče više
masnoće nego što je potrebno, a znamo jako dobro da melacizija ili pitirosporum u takvim uvjetima zapravo stvaraju, vrlo rado stvaraju patogene promjene. E sad, kako se zapravo može liječiti patogena promjena izazvana pitirosporumom ili melacizijom? Najčešći lijek koji se je pripisivao je bio oralni lijek u kojem se nalazi ketokonazol, međutim zadnja istraživanja su pokazala da oralni lijek sa ketokonazolom može izazvati nekakve nuspojave na jetri, pa se ta vrsta terapije izbjegava i preporuča se zapravo ketokonazol u obliku kreme da se nanosi na zahvaćeno područje. Također se preporučaju i preparati na bazi sumpora i kao proaktivni način, znači ono što vi možete kod kuće napraviti je da koristite šampone protiv prhuti, pogotovo oni koji imaju u sebi sastojak koji se zove cink paritium, na način da se nanosi na područja gdje se nalaze promjene u toku tuširanja, da se ostavi nekoliko minuta, 3 do 4 ili 5 minuta i onda se zapravo ispere na dnevnoj bazi svaki dan dok se te promjene ne smire. Nakon toga iz preventive se to preporuča raditi 2 do 3 puta tjedno, čisto da se ta melacizija zapravo ne razbukta ponovno na isti način. Također moram naglasiti kod muškaraca koji uzimaju testosteronske suplemente može doći do invazije melacizije ili pitirosporuma jer testosteron pojačava lučenje lojnica. Ono što vam se nikako ne preporuča ako bolujete, odnosno ako imate problema sa gljivicom, pitirosporumom ili takozvanom melacizijom, je da koristite preparate na bazi ulja ili bilo kakva ulja. Znači ništa što je jako masno ne smije dolaziti na područje takve kože, zato što zapravo onda melacizija buja i radi još veće probleme. Dakle, hidratizirati kožu možete sa preparatima koji nisu na uljnoj bazi. I također je vrlo bitno da se odmah nakon recimo nekakvih vježbi osoba čim prije istušira, da se ne nosi preuska odjeća, da se nosi, ako je moguće, pamučna odjeća kroz koju koža može bolje disati, kako bi se u stvari preventirala patogenost pitirosporuma, odnosno melacizije. Za bolesti koje izaziva pitirosporum, odnosno melacizija, nema baš previše, odnosno nema puno istraživanja, ali eto, ono što se zna, to sam vam sada rekla i najbitnije je zapravo kod ljudi koji boluju od takvih promjena da vode računa o higijeni, znači o češćem tuširanju, o tome da si nabave adekvatne preparate koji nemaju ulja u sebi i da probaju preventivno koristiti šampone protiv prhuti. Eto, toliko od mene, hvala lijepo i pozdrav do sljedećeg puta.